Još je majka Terezija pričala, rekla, usamljenost je osjećaj da nisi voljen, najgore je siromaštvo. Gore od bilo kakvog siromaštva. Samoća i usamljenost kao jedan proces, jedno stanje, je zapravo otuđenost od samoga sebe. Mi moramo ići u korijen problema, jer ne možemo kriviti samo onog drugog pored nas. Pa taj neko drugi je i više njih je društvo koje nas okružuje, nego i to što ja zapravo očekujem od ljudi oko sebe, koliko se pripremam na starost i jedno su opet izvanredna stanja, ali starost je jedno neminovno stanje koje nas, veliku većinu nas, očekuje. Koja su očekivanja od ljudi i što smo mi to tražimo za uzvrat, jer smo se toliko dali za dobro obitelji, društva i, ne, i onda iza toga očekuješ da ti bude uzvraćeno. Kako na neki način treba umirati sebi, ne očekujući ništa, da bih dobio i bio zadovoljan s onim što dobiješ. S druge strane, ima puno dobra koja se oko nas događa po drugim ljudima, ali mi hoćemo baš, ne znam, svoje članove obitelji ili kolege ili već netko da nam da u nekom staležu ili na nekom odnosu da nam da tu sigurnost da smo voljeni, prihvaćeni, vrednovani, važni i tako. Kaže da postoji puno ljudi oko kojih su cijela obitelj, pa imaju i puno nekakvih društvenih odnosa, međutim osjećaju se usamljeni. Meni je to bilo u jednom trenutku jako čudno, a onda sam shvatila da zapravo svi ti odnosi koje takav čovjek koji se osjeća usamljeno, a nije sam, da su površni. U svakom slučaju, korijen, gledajući se onog čime se mi u hagioterapiji bavimo, svake usamljenosti je prekid zdrave komunikacije sa osobama koje su mu u nekakvom njegovom životnom vidokrugu, negdje gdje su mu darovani, tim više u prvim razdobljima svoga života. Kako nadvladati tu usamljenost? Znači, ponovo uspostaviti komunikaciju. Ta komunikacija se događa i u ozdravljanju međuljudskih odnosa koji su narušeni, da bi bila sposobna se otvarati novim odnosima. S druge strane, korijen i pronalazak temeljnog izvora, svrhe svoga postojanja je otkriti onda o kakav taj stvoritelj moj jest. I ono što je najvažnije, to je onda suočiti se sa samim sobom, to jest, ako sam ja vrijedno i dragocijeno biće, ako sam ja zapravo dar na neki način sebi, onda uvrijeđam i darovatelja ne prihvaćajući se, i ja jedino koga imam, imam sebe. Znači, treba se zapravo sa samim sobom pomiriti. Jer ako nema moje obitelji, ako nema nekoga na koga sam računao, ko zna iz kojih razloga ga nema tu, ko zna koliko drugih ljudi je oko mene, koji mi mogu pružiti sigurnost. S druge strane, ti nekako, kako do tih spoznaja, kako nadvladati međuljudske odnose? Ali svi ono, znaš, sad kad znamo, je, to bi trebalo, a što da napravim? I tu je nekako svijest i odluka izuzetno su bitni. To su na neki način, ako tako možemo reći, alati na duhovnoj razini, gdje čovjek osvještava svrhu i razlog svog postojanja. S druge strane, mora osvijestiti i gdje bi uzrok patnje bio. Što je to problem od onih od kojih nije bio prihvaćen, vrednovan, je? I što je onda on sa s tim napravio? Jer kad čovjek prihvati tuđu zloću, tuđu nebrigu, tuđe grube riječi i reakcije, ako on to ne, na neki način ne, u sebi ne stvori jednu odluku da ga to ne vrijeđa i obezvrijeđuje, uništava, jer to je problem one druge osobe, ali važno da ne postane tvoj problem. I onda počinjemo roditi plodom istim takvim. Ako me povrijedi otac, majka, neko blizak, onda se pitamo, a kako će me neki neznanac ili neka medicinska sestra u staračkom domu ili neki moj susjed, kako će me on vrednovati i biti mu važan? Je li? Posljedno sumnja.
Da, ili, svaki ili... strah je zapravo podloga usamljenosti. Zapravo čovjek ima dojam da se svatko bavi samo onim svojim i da ga drugi nitko ne zanima. E sad, to je to što mi imamo još jednu drugu patnju i muku i uvijek se vrtimo u krug, a to je da nam ljudi uzvraćaju i ispunjavaju naše želje i neke potrebe koje su davno neko prije izostao nadoknaditi, dati i napraviti. I onda se tu vrtimo u krug i onda kad je jednom uđemo u nekakvo nepovjerenje, ako drugi put nekakva uvreda, treći put, onda počinjemo zapravo sumnjati u svih i svakog. Svi su krivi, svi su loši. A znamo jako dobro, kad čovjek okrenut prema negativnim mislima, riječima, djelovanjima, i tako onda mu se zapravo to i događa.